Lijepo je da se djeca odazvala u ovako velikom broju, jer uvijek vikendom još uvijek je lijepo vrijeme i kupanje i sve skupa, tako da imaju i nekih drugih aktivnosti osim ovoga, ali su bili zainteresirani i drago mi je da će nastupiti jer i njima to nešto znači. Ovo je obilježavanje tog međunarodnog tjedna kretanja i u sklopu toga su škole pozvane, plus atletski klub koji to organizira u suradnji s gradom, da obilježe na taj način tu akciju. Mika, može? Start! Pa, s obzirom da je ovo tjedan, svjetski tjedan kretanja, danas je, čini mi se, dan bez automobila, pa se pokušava malo ta svijest potaknuti, mladi se kreću, je sve skupa lijepo, druženje, sunce, svjež zrak. Nije bilo teško, stvarno zanimljiva utrka i veselim se što sam osvojio prvo mjesto. Ma nisam ni hodao ništa, samo sam trčao, nisam mislio na ništa i... Svaka čast.